Republika Hrvatska na raspolaganju imala preko milijardu kuna, točnije 1.150 milijuna kuna za financiranje projektnih prijedloga. Bili smo iznimno uspješni i ugovorili smo nevjerojatnih 99%. Sigurna sam da ćemo u sljedećem programu ugovoriti punih 100% koje ćemo imati na raspolaganju. Od tih 1.150 milijuna kuna financirali smo više od 2500 projekata, a u svim aktivnostima svih projekata sudjelovalo je preko 57.000 hrvatskih građana, svih generacija, dakle od vrtićke djece, osnovnoškolaca, srednjoškolaca, nastavnika, učitelja, studenata, profesora na visokim učilištima, mladih, osoba koje rade s mladima, pa čak i osoba iz poduzeća, djelatnika muzeja, knjižnica i nadamo se da će oni zajedno sa nama nastaviti pisati predivne priče i provoditi prekrasne projekte u novom programu Erasmus+. Ustanove, a bilo da se radi o vrtićima, o školama, o visokim učilištima, svjedoče da zapravo kroz program Erasmus+, kroz projekte koje rade, postaju inovativniji, uvode različite nove metode poučavanja, uvode nove teme u nastavu, nove kolegije. Svjedoče tome da zapravo Erasmus Plus utječe na način da su adaptilni, da se brže prilagođavaju promjenama koje se oko njih događaju, a i da su atraktivniji za učenike ili studente koji tek trebaju se upisati. Pojedinci unapređuju vještine, jezične, komunikacijske, digitalne, unapređuju sposobnost prilagodbe različitim situacijama, bolji su u komunikaciji sa ljudima iz različitih kultura. Jednostavno kažu da te mnoge vještine su unaprijedili baš zahvaljujući programu Erasmus+. Ono što mnogi od njih također spominju, osim unapređivanja vještina, jest i zapravo nevjerojatno iskustvo koje su boravkom u inozemstvu i sudjelovanjem u programu Erasmus+ dobili. Pa ćete tako čuti mnoge studente koji govore da im je zapravo Erasmus+ promijenio život. Otvorio im je vidike, otvorio im je mogućnosti za nova prijateljstva, za nove poslove, nove suradnje i naprosto promijenio život. Drugi segment, odnosno uspješnica ovog programa, jest ugradnja i provedba osnovnih ljudskih vrijednosti u programskom kontekstu. Ovdje prvenstveno mislimo na inkluziju, koja se u programima za mlade potiče od 1996. godine i početaka EU programa za mlade. U ranijim generacijama programa inkluzija nije uspjela u potpunosti doći do izražaja, no zahvaljujući kvalitetnom informiranju te dodatnom financiranju ranjivih skupina, broj sudionika s manje mogućnosti popeo se gotovo na 50% kada je riječ o programu Erasmus Plus mladi, a postotak u europskim snagama solidarnosti još je veći. Posebno mi je zadovoljstvo na početku današnje konferencije proglasiti pobjednike ovogodišnjeg natječaja za najuključiviji projekt programa Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti. Erasmusevci od malih nogu, a to je stoga jer sam ja odgojiteljica u dječjem vrtiću Varaždin, a moja odgojno-obrazovna skupina su leptirići. Ja sam Danijela Drandić i voditeljica sam programa Reproduktivna prava u udruzi Roda, roditelji u akciji. A vrijeme je za pitanja i odgovore uživo. U projekt smo do sada uključili 28 općina, gradova i županija iz cijele Hrvatske kako bismo pridonijeli jačanju kvalitete rada s mladima kao sastavnog dijela lokalnih politika za mlade. Znači, svi vi koji sudjelujete u konferenciji možete igrati i kviz. I pobjednik našeg kviza osvaja ovaj prekrasni električni romobil. Velike čestitke Jeleni Šarić-Posavec. Bilo zaista sjajno pratiti cijelu konferenciju. Više od 450 sudionika je cijelo vrijeme pratilo konferenciju, bilo kroz platformu, bilo putem streama i Facebook stranice agencije. A ono što je posebno značajno za istaknuti je da je većina sudionika rekla da ih je konferencija itekako inspirirala i motivirala
dala im nadahnuće potrebno da sudjeluju u novom programu Erasmus Plus i Europske snage solidarnosti i ono što je vrlo korisno, da su informacije koje su dobili tijekom konferencije dovoljne da ih ohrabre i da će se upustiti u pisanje svojih projektnih prijedloga. I vidimo se u nekakvim novim izazovima. Pozdrav svima!